Hvala našeg učenika kako bi došli do lakšeg usvajanja ishoda i boljih rezultata. Pozdravljam prije svega ministra, našeg gospodina Fuchsa, predstavnika Svjetske banke, gradonačelnika, predstavnice županije, do gradonačelnika i sve ovdje uvažene goste. Drago mi je, ponosno sam što su izjave i vjerujem da ćemo za 4 godine ponovo stajati ovdje na istom mjestu i davati izjave koliko smo zapravo uspješni bili u svemu. Na početku ovog našeg današnjeg druženja, prije što krenete sa izjavama, ja predlažem da odemo malo proći školu da vidite kako smo zapravo pripremili prostor u kojem će naši učenici boraviti. Hvala vam za prije uroka ovoj školi. Prostor je odmjetno uređen, veselo, baš kako vaše škole trebaju izgledati. Vidite da mi smo sve pripremaju obroke sa sljedećeg učkora. Zahvalio bi našem... Sada to kako uzeti. Evo, kao što sam djecu najavio, danas imamo goste, posebne goste u našoj školi. Slobodni donijeli za unapređenje našeg školstva su danas ovdje našeg predstavnika ministarstva zajedno s ministrom, do pročelnika, gradonačelnika, zamjenika gradonačelnika. Dakle, svi ti ljudi koji zapravo brinu o tome da vi imate sve uvjete za rad, za učenje, su danas došli ovdje. Imate li možda vi pitanje za gospodina ministra kad je već ovdje? Ajmo nešto. Sve u redu. Ne stirim. Kako je praktike misliš? Pa na ovima sad kad sam veliki baš i nisam bio na nešto na praznici. Stalno su me zivkali pa sam morao se vratiti. Bio sam samo 10 dana. A kad sam bio mali, onda sam naravno u život čekao sam jedna kad će počet praznici bez obzira koji. Samo da su neki praznici. I bilo mi uvijek dobro. Pozdrav u moje ime, u ime mojih suradnika i svih ostalih i prošto ćemo čestitati svim učenicima i onima koji su više gradili, a pogledajte ovim stasim moralim koji su gradili, ali i osmišljavanju ovog projekta cijelodnevne škole. Kako mojim suradnicima u ministarstvu, ekspertima, vanjskim stručnicima, kroz te 4 godine, sustav praćenje i poboljšavanje cjelodnevne škole. U međuvremenu izgradit ćemo i kapacitete u cijeloj Republici Hrvatskoj i 27. godine više niti jedna škola u Republici Hrvatskoj ne bi smjela biti u 2 smjene. Dakle, ovaj projekt mogao provoditi kroz ove 4 godine. Zamislili smo ga tako da zaista bude eksperimentalni program na način da će se svake godine evaluirati kako rezultati postignuća učenika, tako i učitelja, ali isto tako i upodavati cijeli sustav, korigirati popravljanje.